U Osječkoj promenadi tijekom cijeloga dana vladala je gužva, no veselu vožnju mnogima je prekinula palica sa znakom stop. Ipak nije bilo riječ o kažnjavanju biciklista, već o zanimljivoj akciji Osvijetlimo bicikle Savjeta mladih grada Osijeka, u kojoj je podijeljeno 100 kompleta svjetala za bicikle. Sad bezbrižno možete ih po danu i po mraku, neće vas kazati. Savjet mladih se odlučio na ovu akciju potaknut sve češćim pritužbama kako policija sve češće i češće kažnjava bicikliste s novčanim iznosom od 300 kuna. Upravo iz toga je proistekla ova ideja da kupimo svjetlo za bicikl i podijelimo našim sugrađanima i na tako im na jedan način pomognemo. Iako su se mnogi isprva iznenadili što su zaustavljeni, kasnije su dobivenim darom bili itekako zadovoljni. Akcija je super i sredna sam, ne moram platiti. I to je to. Znate koliko su kazne ako se nema svjetla? Pa mislim negdje oko 300 kuna. Da, je tako negdje. Zato se ne vozim po mraku. Akcija mi se sviđa, pozdravljam ovakove akcije i da ih je barem češće, jel? Jer sad isto razmišljam, jel, kacige su isto problem, ovoga treba ih znati, moći nabaviti i tako. Svjedoci smo kako je svake godine sve više biciklista na osječkim ulicama. Kako i nekad, Osijek ima oko čak 35 km biciklističkih staza. Nastavljamo biciklističke staze i u ovoj godini. Podržavamo biciklizam i preporučujem svima koji god mogu da upravo koriste bicikl. Zato i grad će nastaviti sa izgradnjom biciklističkih staza. A kod korištenja bicikla treba se pridržavati i nekih pravila. Bicikl mora imati prednje svjetlo bijele ili žute boje koje ne smije treperiti, te stražnje svjetlo crvene boje. To nije sve. Ono što je vrlo bitno, na biciklu bi se trebalo nalaziti i zvonce, a poželjno je da pogotovo u urbanim sredinama, dakle u gradu kao što je Osijek, oni koji sudjeluju u javnom prometu na cesti zbog čestog prestrojavanja i potrebe biciklisti imaju dakle ogledalo ili zrcalo sa lijeve strane, što će im uvelike pomoći u kretanju u javnom prometu na cestama. Reflektirajući prsluk je obavezan u situacijama kada je smanjena vidljivost, dakle u noćnim satima, to je sad recimo negdje oko 18-19 sati, i na otvorenoj cesti uvijek i preko dana. Za sve one koji se ne budu pridržavali ovih pravila, predviđene su novčane kazne. Iskoristit ću ovu priliku da vašim gledateljima napomenem da su propisane kazne uglavnom u iznosu od 300 kuna za iste, a ovoga tehnički bicikl mora biti ispravan, dakle da ima kočnice, svjetla, kao što sam rekao, i sve ostalo. Kazna propisana za neispravan tehnički bicikl je 700 kuna. Kazne nisu male, stoga sredite i opremite svoje bicikle i pravac na vožnju. Ne samo zato što je to zdravije, već je i zabavnije, a ponekad i brže.